sutra najavljena sjednica općinskog vijeća na kojem je centralna tema usvajanje nacrta budžeta za 2017. godinu. On će imati svoj period javne rasprave i poslije toga idemo u proces izrade konačnog prijedloga budžeta općine Travnik i nadam se da ćemo ga do dana općine usvojiti. Tu krajnji rok je 31. marta, ali mislim da ne moramo čekati taj rok i da otprilike se može usvojiti prijedlog budžeta i prije 10. marta. Ono što je također jedna od informacija koja je jako bitna građanima. Dakle, i moram reći da smo mi preko mjesnih zajednica uputili i poslali raspored javnih rasprava o nacrtu izmjena i dopuna prostornog plana općine. Vrlo interesantan dokument, pogotovo za mjesne zajednice gdje se predviđa izgradnja infrastrukturnih objekata koji su koridori snabdijevanja, koridori saobraćaja, koridori plina, električne energije, prostori za izgradnju itd. I evo, pozivam građane da se u svojim mjesnim zajednicama informišu kad je u njihovim mjesnim zajednicama zakazana javna rasprava i da dođu da razgovaramo o ovom dokumentu koji u stvari određuje pravac razvoja određenog prostora i vrlo je bitan i usaglašen je sa dokumentima koji su višeg reda. Evo, to je jako bitna informacija. Moram reći da izrazim i svoj stav o tome da pored zimske sezone, izvođači u izgradnji centralnog trga su tu, navalili su, rade. Ima tu nekih stvari koje, opet malo prije sam spominjao hladnoću, zimu, zemlju, zemljište i tako dalje. Zemljište još uvijek radi, tako da postavljanje ploča je još uvijek, na vagi, ali u principu mislim da bi do dana općine mogli imati završen centralni trg sa svim onim sadržajima koje ima. Možda je malo neobičan, ali naviknut ćemo se i na takav izgled zaista i u tom smislu smo funkcionalno razmatrali, prezentirali građanima i projekat je tu već skoro više od pola godine izložen i mislim da će ovo biti jako lijep prostor, pogotovo ako uzmemo da će i preko puta druga kuća koju radi Centar za edukaciju mladih također imati svoju funkciju. Imat ćemo centralni prostor i za druženje, i za sretanje, i za rekreaciju na tom prostoru. I ja molim građane za još malo strpljenja i nadam se da ćemo ga završiti do dana općine. Ukoliko bude nekih problema zbog toga, strpljenje je jedina varijanta koju moramo tu imati i popravit ćemo ukoliko nam zemljište bude radilo, onda ćemo vratiti izvođača ako se ono bude puno šetalo. Evo, kako ste spomenuli dane općine, možda je i ovo prilike da kažemo šta je to što mogu, jeste li već nekako zaokružili plan aktivnosti i šta je to što se može očekivati ove godine? Pa formirali smo odbor za obilježavanje dana općine, onaj tijelo koje se bavi prikupljanjem svih prijedloga, objavili javni poziv za učešće u danima općine, odradili određene pripremne radnje. Trenutno je faza prikupljanja tih učesnika, njihovih ideja projektnih, zatim formiranje određenih podgrupa zaduženih za pojedine oblasti. Prijateljima i partnerima smo već davno poslali pozive za obilježavanje dana općine i nadam se da će nas i vrijeme poslužiti i da ćemo zaista i ovih dana općine kao i prethodnih krenuti sa onim aktivnostima kulture, sporta i svih drugim aktivnostima koje su vezane za dane općine, da ćemo ovdje imati jedan zaista lijep period, nekih 6-7 dana koji će obilježiti intenzivnim događajima i prezentacijom nevladnih organizacija, privrednih subjekata i svih onih koji su zainteresovani da ovaj prostor i ova općina napreduje dalje.